Dobrodošli u dobar kanal Alfa i Omega, ja sam Kala Kralj. Čitam iz Faktograf na Faktograf HR stranici iz 2021. Jučerašnji datum, danas je 30.10. i uvijek u ovo vrijeme nekako posvetim bar 1-2 videa vezano za Halloween i da upozorim i proširim što više informacija za roditelje, najviše idem na roditelje, da ne padaju u iskušenje da svoju djecu maskiraju i jednostavno stavljaju na pladnju zlim duhovima i tako dalje. I odlučila sam pročitati dio iz ovog, sa ove stranice Faktograf, samo da vidite šta je oko nas i kako nas obmanjuju, zavode i žele, naravno, da ne znamo istinu pravu, nego da živimo laž. Pa su stavili naslov Halloween nije satanistički praznik, nego stoljetni kršćanski običaj. Dakle, čista laž od đavola. Postoje mogućnosti i postoje evidentni nekakvi zapisi i datumi kada su ljudi uveli u svoje religije slavu prazničku tu, jel? Slavili su taj praznik Halloweena, Sotone i tako dalje, ali da je to kršćanski, biblijski ne. Religijski da, ali biblijski ne. Ali čak sada, u zadnje vrijeme, zadnjih godina, i religijski svećenici, popovi i ostali se dižu i govore o opasnosti Halloweena, opasnosti te proslave. Ja ću vam pročitati kao kršćanka iz Božje riječi, što Božja riječ kaže u ponovljenom zakonu 18.9. Ja vjerujem da to svima već ide na uši i čak sam mislila da neću taj stih uzimati, ali Gospodin je 2-3 puta mi ponovio: uzmi taj stih. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga čitamo Božju riječ, ponovljeni zakon 18.10. Nitko od vas ne smije spaliti svog sina ili kćer kao žrtvu paljenicu, baviti se pogađanjem budućnosti, tumačenjem znakova, gatanjem ni vraćanjem. Nitko ne smije bacati uroke, baviti se magijom, prizivati duhove ili tražiti savjet od mrtvih. Tko god čini nešto od toga, odvratan je Bogu. Upravo će zbog takvih gadosti tvoj Bog istjerati te narode pred tobom. Budi potpuno vjeran svome Bogu. Dakle, mi smo ovdje pozvani, ne znam šta mi je sa svjetlom, mi smo ovdje pozvani na vjernost Bogu i da se ne bavimo ovim stvarima. A na Halloween se upravo slavi noć i slavi praznik onih koji rade ovo što ovdje jasno piše da je Bog zabranio da radimo. Razumijete? Dakle, isto tako, ne smije nitko od vas paliti svog sina ili kćer kao žrtvu paljenicu. U trenutku kada roditelji obuku svojoj djeci kostime od vampira, kostura, duhova, kaj ti ja znam čega, sve ne, pa čak da ih na taj dan obuku u sirenu ili u anđela, oni ga stavljaju kao žrtvu. Sve što ćete kuhati taj dan i jela koja su kao nekakav običaj u vašoj zemlji da se na taj dan kuhaju i jedu, je jednostavno predato Sotoni. To je nevjerovatno jak sotonistički blagdan. Evo, jutro sam rano molila za jednog brata koji je imao strašan napad i upravo mu dolazi napad od tih magija, čaranja, vještičarenja i ne znam ti čega sve ne što mu je rađeno ovih dana. Ovih dana je pojačan rad na crnoj magiji, zato što su se te sve vještice, vračevi, gatari, babe Mare spojili. Danas je njihov dan, znači sutra će se slaviti njihov dan. I Gospod nam govori da će to sve uništiti. A kaže, narodi kojima ćeš oduzeti posjed slušaju vračare i gatare. U Hrvatskoj je poznato da slušaju gatare i vračare, da idu da im gledaju u budućnost, da ih gledaju šta će se dogoditi. Kaže mi neki dan prijateljica, molim te, moli za mene, molim te, moli za moju mamu. Opet je išla kod neke babe vračare
želi znati šta se događa sa mnom i s mojim životom, misli da joj nešto tajim, da sam ne znam gdje je upala u nešto, želi znati s kim sam, s kim spavam, s kim hodam. Ja joj nemam šta reći jer mi ne vjeruje istinu, da nemam dečka, da ništa ne radim od toga, da sjedim kući čitam Bibliju. Ona misli da sam ja u nekoj sekti zato što čitam Bibliju. I onda ide kod nekih baba što gledaju u horoskopu, tarotu, grahu, ne znam ti šta, daje podatke svoje kćeri, ime, prezime, datum rođenja, i ove ju otvaraju na orakulima tame, za sile tame, za duhove, da nad njom operiraju. Da gledaju šta se s njom događa i da prenose ovoj babi koja će njoj reći, e, tvoja kćer živi tu i tu, valjda znaju gdje živi, krivo sam se izrazila, radi to i to, ovo i ono. Razumijete, vi niste pri sebi koji to radite. Bog je rekao, narodi kojima ćeš oduzeti posjed, znači bit će vam oduzet posjed. Slušaju vračare i gatare. Vi koji slušate vračare i gatare, bit će vam to oduzeto. Ali tebi Bog ne dopušta baviti se time. I mama od te curce, kaj sad govorim, Hercegovka, ide u crkvu prva tamo, glavna. Razumijete? Morate paziti na te stvari, na krunice. Dobro, sad da ne idem. Slušaj, sad idem se vratiti na ovo, kako oni kažu da to nije sotonistički praznik, nego da je to praznik. I onda su se izrugivali tu jednoj ženi koja je napisala u nekakvoj grupi Isus i Marija. Nemojte, molim vas, slaviti to, nemojte, molim vas, davati toj djeci, to je poganski običaj, ovo ono. I taj face poruka, to je bilo jako brzo dijeljeno, jako puno lajkano. I onda su ovi iz Faktografa to uzeli i polomili i sad su oni nama pokazali da mi vidimo kako nikakva opasnost u tome nije. Znači čista đavolska laž. Opasnost itekako je. I ništa od toga nema kršćansko. Ima da su religije neke uvele neke krive stvari. Ali vi nemojte se povoditi za religijom. Povodite se za odnosom s Bogom. Jer ono što vas čini vjernikom je vaš odnos s Bogom, a ne vaša religija i ono što se u vašim crkvama događa. Huraba šitraba saja. Kaže, radi se o običaju koji je najvjerovatnije započeo među kletskim plemenima u Europi. Započeo je on među sotonistima. Kršćani preuzeli kletski običaj, kršćani ne, možda katolici, možda pravoslavci, možda ne znam ti ko. Ali kršćani, biblijski kršćani, ne. Ne. Čak sam vidjela i protestantsku jednu crkvu pretprošle, ne znam ti koje godine, ali sam im napisala mail i poruke i sve živo. Stavili su baš oko tog datuma neki pastori u protestantskoj nekoj crkvi, ne mogu se sad više sjetiti gdje, gledala sam na YouTube-u. Neka dobra propovjed je bila, ali kad su snimili ispod šta se događa ispod propovjedaonice, dolje je bilo dekorirano sa crnim svijećama, s crnim laticama i kaj ti ja znam. Odmah sam im pisala da kaj je to, jesu dobro u glavi. Slušaj sad ovo. Galski festival Samhain. Kada tu riječ Samhain prevedete i kada ju sa vrijednostima hebrejske abecede, odnosno alfabeta, izračunate one brojeve, dobivate 666. Ako izračunate na neke numerološke, opet dobijete 11. Sad ovisi ima tih tablica 100. Uglavnom 11, 2, 22, 33. To su sve brojevi koji imaju jaku moć, jaki značaj. I zapravo ova riječ je jako opasna. A slušaj, Galski festival Samhain. Vi ako želite proučavajte dublje, mislim da mi to sad nije trenutno bitno. Neću se sad tu zadržati. Idem dalje. Obilježavao se u noći sa 31. listopada na 1.1. Inače, 31. listopada je noć reformacije, koja se apsolutno prekrila sa noći vještica. Slavi se noć vještica, slavi se Halloween, a ono što je najvažnije reformacija i da su kršćani probili Bibliju napred na ispravan način, to se zakamuflira. To se kao ne vidi. A mi trebamo raskrinkati ovo i pokazati kako je sotonistička pozadina ovdje, a kako je dobra božanska pozadina i sila Duha Svetoga na danu reformacije. To ću neki drugi put, ne stignem sada.
Festival je to kojim se proslavlja kraj razdoblja žetve i početak zime. Galska plemena vjerovala su da se radi o noći kojoj je granica između prirodnog i nadprirodnog svijeta propusna. Upravo tako. Zapamti ovu riječ propusna. Kako su to mudro stavili. To su ti portali koji se otvaraju u toj noći, zato jer se mnogi ti crni mole za te crne događaje i oni trebaju žrtve, trebaju duše, trebaju moju i tvoju djecu, trebaju odrasle i odrasli rade, kak se kaže, te fešte, ne samo klinci da idu u tim maskicama po nekakve bombončeke. Makni šećer od djece, to ti je otrov, a nemoj ih još slat da idu po selu skupljati otrov. Ko zna ko će im otvoriti vrata, neću sad biti ko ona najgora baba crnjakuša, ali svašta smo se nagledali i čuli. Galska plemena vjerovala su da se radi o noći u kojoj je granica između prirodnog i nadprirodnog svijeta. Zato se isto tako na te noći obilazi grobove, uređuje grobove, pa onda drugi dan ponovno se ide na grobove, pa isto ulaze u taj nadprirodni svijet, pa svako ko dođe na taj grob na kraju pođe da priča sa tim mrtvim. Opet što je zabranjeno u Bibliji, da sad ne idem tražiti taj stih. Ok, to ću kasnije. Dakle, dalje. Znači, propusna vrata, znači, između prirodnog i nadprirodnog, znači, između ovog što mi sad vidimo i nadprirodnog što mi ne vidimo. Ima jedna propusnica, ima jedan portal i ti kad obučeš svoje dijete u to, ti kažeš, ok, može, uzmite ga. Ja vam dajem svoje dijete, žrtvujte ga, radite od njega što hoćete. I vaše će dijete možda, daj Bože, živo i zdravo se vratiti sa tog nekog noći vještica gdje je on išao po te slatkiše. Ali što će biti sa dušom i duhom vašeg djeteta? Znate, neće se dogoditi da vam sva djeca budu ukradena, Bogu hvala da neće. Ali dajte pogledajte zašto su u januaru, u siječnju najviše posjećene dječje psihijatrije. Zato jer vam djeca imaju noćne more koje su krenule od noći vještica. I onda dok se to krenulo, dok se to razvilo, dok su djeca rekla šta se događa, dok ste vi to skontali i odlučili obratiti pozornost, neki roditelji niti ne obrate pozornost, pa dok nađete termin doktora u siječnju su vam djeca garantirano na psihijatriji. I tamo im neće ništa pomoći, naći će im, ne znam ti šta, reći će im da imaju ADHD ili nemam pojma kaj će im reći. Ispaće vam vaše dijete krivo i nemam pojma da je kući stres, da vi niste normalni, ali vam neće znati reći da su vam djeca opsjednuta, a opsjednuta će vam biti zbog noći vještica. Dalje. Znači, nadprirodnog svijeta propusna, ta noć je kao najpropusnija, zato što zapravo se slavi taj rođendan sotonistički od tog jednog najvećeg sotoniste. I ne, krivo, to je za 1. maj. To je za 1. maj. Noćas je skupina tih svih i to proslavljaju. Što omogućuje duhovima? Znači, ta noć gdje su otvoreni portali, propusnica za nebo, za podzemlje, razumijete, omogućuje duhovima mrtvih da posjete svoje obitelji. I ovdje je naslov kršćani preuzeli kletski običaj. Znači, kletski običaj je da se omogućuje duhovima mrtvih da posjete svoje obitelji, dok je u Bibliji to strogo najstrožije zabranjeno. Dalje. Šta smo malo prije čitali? Ponovljeni zakon 18.11. Ispričavam se. Nitko ne smije bacati uroke, baviti se magijom, prizivati duhove. Ovo što se događa sa noći 31 na 1, odnosno na 1.11. sa 31.10. na 1.11. je čisto zazivanje i prizivanje mrtvih. Da posjete svoje obitelji, ali i različitim nadprirodnim bićima da lutaju našim svijetom. Šta su nadprirodna različita bića? Zli duhovi, nečisti duhovi, entiteti, demoni, sotona, đavo i ostalo. Kako god da ih zovete.
Slušaj Psalam 106:28, neću u dubinu. Njega ne slave mrtvi. 106:28. Dali su se Bogu Balu u Peoru i jeli žrtve u čast mrtvima. I jeli žrtve u čast mrtvima. Šta se jede? Običaju po Meksiku, nevjerovatni, trebate vidjeti taj show. Donosi se hrana mrtvima na groblja, jede se, pije se vino, mošt, jel sada, ne znam ti šta sve ne. Znači sve od danas pa nadalje, vidjet ćete da se kroz 11. opet imate Svetog Martina gdje se sveti vino, pije vino, jel od grožđa, mošt. Onda imate Sveti Nikola, opet se nešto peče, jede. Onda imate Svetu Luciju, opet se, ne znam, sadi pšenica, nešto se jede na taj dan. Onda imate Božić, opet nešto se to određeno jede na taj dan. Tam je sva hrana žrtva za idole, za duhove, u čast mrtvima, u čast kraljici neba se peku kolači, za Božić i tako dalje. To vam je sve teška poganština i to vam nema nikakve veze sa kršćanstvom. I pazite da ne kupujete te purice, mlince i to sve kaj je u našim podnebljima tradicija. Ovdje je pak nešto drugo, u Španjolskoj nešto drugo, sve ima svoje tu neku hranu za te dane. To ne kupujte, to ne jedite, to je sve žrtvovano idolima. Gledaj, njega, Psalam 115:17, njega ne slave mrtvi Boga, jel? Boga ne slave mrtvi. U grobu Boga ne veličaju. Idemo dalje. To je jako duboka tema. Ja bi mogla o toj temi satima, ali trebam stvarno skratiti. Evo već sad je 17 minuta. Imam osjećaj da sam tek na prvoj rečenici. Odnosno, ne da jesam, nego da imam osjećaj nego jesam. Tako se navodno razvio običaj maskiranja. Tako se navodno razvio običaj maskiranja. Kako? Tako što su duhovi, zato što ta noć otvara portale da duhovi mrtvih silaze dolje. Zašto su se, vidite, ti duhovi su se htjeli zamaskirati. I onda su rekli, ajmo se svi zamaskirati. I onda kad ti vidiš te sve zamaskirane, ti ne znaš koji su pravi, koji su zamaskirani. Mada se ta bića više manje ne vide golim okom, oni su ipak duhovi, ali mogu se pokazati, mogu ih vidjeti psi, mogu ih vidjeti male bebe, mogu ih vidjeti ljudi koji imaju otvorene duhovne oči. I zato su se maskirali svi. I tako se naravno razviđaju maskiranja koji bi ljudima trebao pomoći da izbjegnu blizak susret sa zlim duhovima. Takograf, kako se ovi zovu? Faktograf, kak vi to mislite? Kakve laži i podvale ljudima dajete? Znači, koji bi ljudima trebali pomoći da izbjegnu blizak susret sa zlim duhovima. Znači, između tih duhova, mrtvih, što vi mislite da će vam se pojaviti vaša mama, tata, brat, sin, nemam pojma ko, će vam se pojaviti zli duhovi. I onda kao kad se svi zamaskiraju, onda vi nećete znati, znači to će vam pomoći da se izbjegne susret sa zlim duhovima. Kad su kletske krajeve osvojili Rimljani, donijeli su sa sobom svoje običaje, pa se Samhain spojio sa sličnim festivalima koji su se obilježavali u Rimskom carstvu. U narednim stoljećima Europom se proširio utjecaj kršćanske vjere, koja je od 7. stoljeća također počela obilježavati Dan svih svetih, odnosno dušni dan. Dani su to kada se kršćani prisjećaju svojih minulih svetaca, ali i bližnjih osoba koje više nisu među živima. Ovo je zabranjeno u Božjoj riječi. Ovo su donijeli Rimljani koji su progonili Isusa Krista, među kojima je bio Pavao i progonio Isusa Krista dok nije oslijepio u Damasku, dok ga Isus Krist sam nije obratio i da je poslije bio najveći apostol i sve. Znači, Rimljani, rimokatolici, znači oni su dofurali i spojili, znači tu se govori kršćanska vjera, to nije isto. Kršćani su kršćani, a rimokatolici su rimokatolici, ali svijet to sve zove jedno kršćani kako bi napravio pomutnju i zbunjenost i kako bi svi prihvaćali
poganske običaje, poganske stvari i kako bi đavo sam Sotona ugurao prste među vjernike. Jer oni žele vas, vjernike, koji ste u bilo kojoj religiji, odvojiti od to malo Boga što slijedite i što ga poznajete i što ga volite i što ga slavite. Znači, želi vas se odvojiti sa ovim poganskim običajima. Ne dajte se. Ja nisam ni protiv rimokatolika, ni protiv pravoslavaca, ni protiv ovoga, ali sam protiv raznih lažnih učenja i zavođenja tih naroda, tih vjernika u tim religijama. I onda su oni to donijeli sa sobom, pa se to lijepo spojilo, pa su napravili tu jedan buškuriš koji su opet lažno nazvali da je to kršćanska tradicija. Nije i točka. I ne može biti. I nemoj da vam sad vadim još to, kako se kaže, činiš li čuda za umrle? Ustaju li mrtvi da bi zahvalili? Psalam 88:10. Kaže, i boravišta mrtvih Bogu su vidljiva, a koliko više ljudska srca, Mudre izreke 15:11. Jer njena kuća je put u smrt i stazovi vode u svijet mrtvih. Mudre izreke 2:18. To se odnosi na ženu bludnicu koja ide s njom. Oj, rabašit rabasaja. Vidi. A oni ne znaju da kod nje duhovi mrtvih borave, da njeni gosti duboko u svijetu mrtvih leže. Mudre izreke 9:18. Žena koja vraća, ajde baš da vidimo. Slušaj, mudre izreke. Ludost, vidi šta ludost kaže. A ludost je raspuštena, neiskusna i ništa ne zna. Nemojte biti ludi. Sjedi pred vratima svoje kuće ili na mjestu povrh grada i doziva prolaznike, luda, doziva prolaznike koji gledaju svoje poslove. Svrati k meni, neiskusni. A onima bez pameti govori, ugodna je ukradena voda, slastan je ukradeni kruh. A oni ne znaju da kod nje duhovi mrtvi borave, da njeni gosti duboko u svijetu mrtvih leže. Evo, to ti piše u Mudrim izrekama 9. Šta je mudrost, a šta je ludost? To ti je objašnjeno, ne? Ok, dobro, nećemo više iz Biblije, idemo još na ovo, ovdje će trajati, napravit ću još koji video kasnije. Dalje, u kršćanskoj tradiciji ovi su se dani najprije obilježavali u svibnju. To ti je to 1. maj, sjećaš se što sam ti rekla. Da bi se termin naknadno pomaknuo na početak studenog, što se očuvalo do današnjeg dana. Vjeruje se da je kršćanska crkva, koja kršćanska crkva? Kristova ne. Odabrala taj termin upravo kako bi kooptirala nasljeđene kletske i rimske poganske običaje u kršćansku tradiciju. Dakle, ovo se je uvuklo, kletski običaji, rimski poganski običaji, to su sve spojili i uvukli u kršćansko. To nije kršćansko, neću više ponavljati. Upravo u sklopu te kršćanske tradicije, nije kršćansko, je nastalo i novo ime za ovu svetkovinu Halloween, odnosno Večer svih svetih. U kršćanskoj tradiciji su obilježavanje noći vještica, pridodani i novi običaji, pa su tako djeca počela obilaziti kuće i moliti za mrtve. Zabranjeno, u Bibliji je to zabranjeno. Kako je molitve za mrtve? A zauzvrat bi od domaćina bili počašćeni kolačima, što je također običaj koji se očuvao kroz stoljeća, iako u nešto izmijenjenom obliku. Svaki taj kolač koji ćete speći je žrtvovan idolima. Je za taj običaj napravljeno i djeca kad vam uzmu od nekog to, unose to u sebe. Da li je to slatki škiki, bombon ili ne znam ti šta, ili je to napravljena neki mafin ili nešto od buče, od tikve što sad rade, ne jedite to. Ne dozvolite to svojoj djeci. Ne, nećete dobiti, pa ne znam šta. Evo, mala je pozvana tu na jedan rođendan. Mala je rođena 15.9. I svake godine idemo na rođendan. Sad je mala došla do te ideje da ona želi slaviti na Halloween svoj rođendan. I da se svi zamaskiraju. I zadnji put je bila kod njih na Halloween takva fešta, takvi demoni,
takvi znakovi sve. I kaže, mama mala me pozvala ta na rođendan. Ma, možeš misliti kako ćeš ići, dok je majke kale žive nešić. Razumijete? Joj, ti nama ne daš ovo ono. Naša su djeca se sad malo naučila i smirila, ali bilo je jako teško u početku od, kako se kaže, odgovoriti ih od toga svega, jel? Propovjednik 9.5. Živi znaju da će umreti, a mrtvi ne znaju ništa. Za njih više nema nagrade i svi su jednako zaboravljeni. Mrtvi ne vide da nosiš svijeće na grob. Potpuno glup običaj. A govorit ću vam o financijama. To ne stignem sada. Koliko se troši i koliko novaca odlazi na dekoraciju za Halloween, na kostime za Halloween, na bundeve za Halloween, na cugu, na hranu, na te slatkiše. Jedan lik je neki pastor iz Amerike izračunao 12 milijardi tisuća, ne znam ti čega. Ispričavam se, ode samo na taj dan. Slušaj dalje. Pražnjenje bundeva. Kako bi se njih postavile svijeće, također je običaj nastao kroz kršćansku tradiciju lažnije. Obilježavanja Halloweena vjeruje se da je nastalo u srednjem vijeku u procesijama koje su se odavale počast mrtvima. Svijeće su navodno predstavljale mrtve duše. Sve to nigdje veze s ne. Mene je tu pričala jedna baka za vrijeme rata da su oni to djeci rezbarili i da su se djeca s tim igrala i da su im napravili neke lutkice i tako to, da nikad nije bilo da to izgleda onak strašno, scary i to. I sad pazi ovo, nitko nije ubijao djeci zbog Halloweena, je. Ubijali su djecu zbog Halloweena, krali su djecu za Halloween, sad najviše nestaje djece. Sad pred 11. mjesec, krajem 10. No gdje su u svemu tome satanisti koji otimaju i ubijaju djecu te ih navode na zao put? Kaže, ukratko nema ih. Znači, ovo je totalno satanistički tekst. Ima ih. Ne postoje baš nikakvi dokazi da se povodom obilježavanja Halloweena prinosile ljudske žrtve. Da, prinose se ljudske žrtve. Da je netko otimao bio djecu, da, ili njihove obitelji je. Keltska plemena u ovoj noći vjerovatno jesu prinosili žrtvu. Vjerovatno jesu prinosili žrtvu bogovima koje su štovali. Znači, štoju se kakvi bogovi? Ne štuje se Bog, gospodin, Bog, otac Abrahamov, Izakov, Jakovljev, Bog jedan jedini. Ne, tu su milijarda bogova, znači demona. Znači sve to što su vam puno bogova, nekakvih drugih, to su vam demoni. Koje su štovali, a ne u obliku ljudskih života je. Već paljenjem manjih količina hrane na krijesovima koji su podizali da bi osvjetljivali noć u kojoj duhovi i nadprirodna bića kako su vjerovali, hodaju među njima. Znaš šta, nastavit ću još, nisam ništa, samo sam zagrebla. Slušaj ovo. Svijet, Izaija 14.9. Svijet mrtvih se uskomešao da te dočeka kad siđeš. U tvoj čas budi duhove umrlih, sve mrtve zemaljske vođe s prijestolja diže sve kraljeve naroda. Oni su sada mrtvi, više ne žive, njihovi duhovi neće ustati iz mrtvih. Ti si ih kaznio i donio im propast, izbrisao si svaki spomen na njih. I onda ono kad će mrtvi oživjeti, to je sad druga tema. Ljudi, budite blagoslovljeni, pazite šta radite, pazite kog slušate, šta čitate. Pogledajte malo koliko se to sve izmiješalo, čak i u Izraelu, koji jako pazi na ove stvari. Imamo kafiće, osobito tako te Irish pubove, u kojima se najnormalnije dekorira, slavi i proslavlja noć vještica. Noć vještica nije za nas. To je taj keltski običaj Rimljana koji su ugurali u crkve svoje, u religije. I mi trebamo reći ne, i katolici, i pravoslavci, i adventisti, i protestanti, i ne znam ti ko sve, nekakav god da jesi vjernik, imaš li Krista u svom srcu, u svom životu, ne možeš reći jednom i drugom da.
Ne možemo biti na dvije stolice i ne možemo misliti milost Božja je velika i milost Božja će sve to obrisati, zato kad to nema nikakve veze s nama. Mi to jednostavno ne možemo slijediti, zato kad ćemo se otvoriti za zle duhove kroz te portale. Mislim da ću ići ubrzo drugi dio. Budite blagoslovljeni, Bože.